Dobroveče, nastavljamo sveti rat protiv narodnih poslovica. Sanja Pražen večeras će ih pobiti čak dvije. Zagorsku izreku, od kad je zmišljena pištola, nema jakih ljudi. Pa i onu svjetsku, um caruje, a snaga klade valja. Dakle, jakih ljudi ima, snaga caruje. Recite, zbogom oružje i adio pameti. Rođen sam tamo di vukovi viju, di lisice laju, di skakavci žito pojedoše. Tamo di se rđa sije, a niču junaci. Tako je kažu o svojoj rodnoj Lici govorio Marijan Matijević, nekad najjači čovjek na svijetu. Zvali su ga čovjek medvjed, junak iz Like. A kako je sve što je u borbama širom svijeta zaradio podijelio, zvali su ga i Herkulom zlatna srca. Lika iz Matijevićeva vremena nestala je, ali junaci i dalje niču, na primjer u Gospiću. Tri puta na tjedan vježbaju u gimnastičkoj dvorani Gospićkog veleučilišta članovi prvog i za sad jedinog arm wrestling kluba u Hrvatskoj. E, nije što su u mišiću, nego u tetivama. Znači, ako su tetive jake, onda su i rezultati bolji. I normalno mora biti mišića, ali više je ovo bitnije. Zato se radi sa manjim kilažama, da napornije do same granice boli. I onda kad već gori mišić, onda se staje i radi se druga serija. Već druga vježba ili bilo što. To što se u svijetu zove tako zvučnim imenom nije ništa drugo do jačanje ili obaranje ruku. Jedan od najstarijih sportova dokazivanja muške snage. Pitaš koga god je li kad u životu obarao ruku, svi će reći da jesu, makar jednom probali, a nekog pitaš za nogomet ili bilo što, vjerojatno će dosta njih reći da nikad nije ni probalo. Antonio je lani osnovao svoj klub, možda i zato što je prije 10 godina stariji brat Sebastian osnovao vlastiti klub slobodne borbe, ili Hrvatima prepoznatljivijem Ultimate Fight klubu. U tom je sportu Sebastian vrlo uspješan, pa ne čudi da je proglašen najsportašem županije i grada Gospića. Iako braća tu i tamo znaju ukrstiti ruke, nisu rivali, već jedan drugome pomažu u pojedinom sportu. A natjecateljski su duh naslijedili od majke. Zgubčiš na nešto. E pa to je ta mama koja je sinove učila obarati ruke i bila je od njih jača sve do srednje škole. Još kao dijete voljela je dokazivati snagu, a najviše kondicije stekla je u braku. A kad ste otkrili da je jača od vas? Kad smo gradili kuću, onda smo onako šale malo probali se jačati, vidio sam da je jača od nas. A ne, nisam bila jača, ali teško si me mogao teško me mogao pobijediti, ali dobro. Imate rekord osobni, koliko cigala u koliko dana? 3,5 tisuće komada cigle je bilo za vikend sam ja dva dana. Igla gore na kat. Ali to sam ja bacala. Gore je neko primao, ja sam bacala gore. Onda možete misliti, bila sam baš ono, fizički sam bila, kako bi mi rekli, užikana. Mama Manda bila je 97. prvakinja županije u streljaštvu, a lani je i postala prvakinja Gospića u obaranju ruku. Otac Ratko izgubio je od sina. Iz šale radi. I došao sam u finale gdje sam normalno izgubio od Antonija jer je neprikosnoven. Pa mogo si tatu, pustio sam, jednu sam pustio pobjedu, a na dvije dobivene se ide. Pustio sam mu jednu, a ipak... Obaranje ruku popularno je po seoskim olimpijadama, no osnivač kluba Antonio i dalje ima problema kad to želi predstaviti kao sport.
koji u ostalom u svijetu službeno postoji već 30 godina. Čak sam probao i u Radošiću, tamo ima velika seoska olimpijada, to progurati, ali oni, jer je to njima sve nešto nepoznato, neka nova pravila. Stvar je u tome što su sad pravila, a prije nisu bila. I kad se krene u borbu, u biti, ne smije se samo lakat dizati sa ovog jastučića i ruka se micati sa ovoga. Znači, to su jedino faul. Dobro, ili ako sklizne, uglavnom podizanje, sklizanje, to je faul. I onda dolazi do prekida. Inače, tijelo se može u bilo kom položaju. Jedino, ne smije se niže od stola ići. Znači, sad kad je meni rame niže od stola, to nije dozvoljeno. Znači, jer je to opasna pozicija za njemu slomiti ruku. Ako smognu novca, ovi će momci uskoro na 31. svjetsko prvenstvo obaranja ruku u Italiji. I nadajmo se svima pokazati da lika još junaka ima.